Počinju varaždinske barokne večeri. Ove godine zemlja partner je Japana. Do 3. listopada bit će izvedeno 30 koncerata. Ana Marija, u čemu sve publika može uživati? U pravom spektaklu, kako su nam najavili organizatori, uistinu je ogroman kulturni utjecaj koji imaju varaždinske barokne večeri kada govorimo ne samo o Varaždinu, nego o cijeloj Hrvatskoj, pa možemo neskromno reći i puno šire. Puno je posebnosti kada govorimo o ovogodišnjem izdanju varaždinskih baroknih večeri. Možemo početi naravno i sa zemljom partnerom. To je prvi puta zemlja koja je iz azijskog kontinenta. Riječ je dakle o Japanu, kao što si rekla na samom početku. Oni su izuzetno ponosni na tu kulturnu saradnju. Kažu da je to vrhunac petogodišnje suradnje kada je na kulturnom polju riječ i ističu kako je to vrlo značajan događaj u povodu 25. obljetnice diplomatskih odnosa koje imaju Hrvatska i Japan. Upravo zato će dirigentsku palicu večeras preuzeti i Hidemi Suzuki. Na večerašnjem svečanom otvorenju koji uskoro počinje u Varaždinskoj katedrali nastupiti će Hrvatski barokni ansambl, solisti orkestra Libera Klasika, vokalni ansambl La Fonte Verde i zbor Chorus Angelicus. 13 dana će trajati varaždinske barokne večeri. Održavati će se na čak 20 lokacija, ne samo u Varaždinskoj županiji, nego i okolnim županijama, 30 koncerata i uistinu puno popratnog sadržaja. Toliko iz Varaždina.